Od svih 195 država na svijetu, znate li koja je najstarija? Eto pitanja koje nas vodi na putovanje kroz povijest od samih početaka civilizacija. U ovom videu saznaćete koja je to država koja se smatra najstarijom i što sve moramo uzeti u obzir kad govorimo o najstarijoj državi. Razgovor o najstarijoj državi na svijetu otvara vrata istraživanju ljudske povijesti od njezinih najranijih početaka. Tijekom tisućljeća brojne civilizacije su dolazile i odlazile, ostavljajući iza sebe kulturno i arheološko nasljeđe koje nam omogućava da pratimo kako se društvo razvijalo. Ali nije sve baš tako jednostavno. Da bi odredili koja je država najstarija, trebamo uzeti u obzir različite povijesne, geografske i kulturne činjenice. Ako se oslanjamo na klasičnu definiciju države kao političkog entiteta s određenim granicama i središnjom vladom, moramo imati na umu da su moderne države nastale dugo nakon prvih ljudskih zajednica. Dakle, kad tražimo najstariju državu, zapravo se vraćamo unatrag u vrijeme kad su ljudska društva bila organizirana na posve drugačiji način. Među prvim i najznačajnijim civilizacijama je Sumeranska, koja je živjela prije više od 5000 godina u području Mezopotamije na teritoriju današnjeg Iraka i Sirije. Sumerani su bili pioniri u razvoju pisma, poljoprivrede, arhitekture i drugih ključnih aspekata civilizacije. Njihovo nasljeđe živi kroz glinene pločice s klinastim pismom, monumentalne zigurate i drevne gradove poput Ura i Uruka. Ako Mezopotamiju smatramo koljevkom civilizacije, možemo reći da je Irak, koji obuhvaća većinu tog područja, jedna od najstarijih država na svijetu. No, bitno je zapamtiti da koncept moderne države kakvo danas poznajemo nije postojao u to doba. Ideja o državnim granicama i centralnoj vladi relativno je novija pojava u povijesti čovječanstva. Egipat s druge strane, odnosno u to vrijeme egipatska civilizacija, poznata po faraonima, piramidama i veličanstvenim grobnicama, postoji više od 5000 godina. Ujedinjenje Gornjeg i Donjeg Egipta oko 3100. godine prije nove ere pod faraonom Narmerom označava početak zabilježene povijesti Egipta kao centralizirane države. Tijekom stoljeća Egipat se razvio u regionalnu silu i ostvario neizbrisiv trag u povijesti drevnog svijeta. No, u oba slučaja, Mezopotamije i Egipta, važno je zapamtiti da ove drevne kulture nisu točno ono što danas smatramo državom. Njihove političke i društvene strukture bile su drukčije, a njihov teritorij i vlada mijenjali su se tijekom vremena. Ako tražimo bliži primjer moderne nacije u konvencijalnom smislu, možemo smatrati Grčku jednim od kandidata. Drevna Grčka je poznata po svom utjecaju na umjetnost, filozofiju, politiku i druge aspekte zapadne kulture. Iako suvremena Grčka kao nacionalna država ima svoje korijene u 19. stoljeću, grčki gradovi države poput Atene i Sparte postojali su više od 2500 godina. Ti gradovi države, iako su bile nezavisni, dijeli su zajedničku kulturu i često su se udruživali u ligi ili konfederaciji kako bi se suočili s vanjskim prijetnjama poput Perzijskog carstva. Još jedan mogući kandidat za titulu najstarije države na svijetu je Kina. Kineska povijest proteže se tisućama godinama s kulturom i političkim kontinuitetom koji je impresivan. Kineska civilizacija razvijala se duž dolina Žute i Jangetske rijeke, ostavljajući nasljeđe tehnoloških inovacija, umjetničkih dijela i filozofije koje i danas nastavljaju utjecati na svijet. Ujedinjenje Kine pod dinastijom Qin u 3. stoljeću prije Krista označilo je značajnu prekretnicu u njenoj povijesti, postavljajući temelje za carsku Kinu koja će dominirati većim dijelom Azije stoljećima. Dakle, pitanje koja je država najstarija na svijetu nema jednostavan odgovor zbog složene i promjenjive prirode ljudske povijesti. Ako se vodimo modernom definicijom države, mogli bismo smatrati Egipat, Mezopotamiju, Grčku ili Kinu kao valjane kandidate. Međutim, važno je zapamtiti da su te drevne civilizacije imale političke i društvene strukture koje se razlikuju od današnjih nacionalnih država. Umjesto da identificiramo jednu državu kao najstariju na svijetu, važno je prepoznati raznolikost i složenost ljudske povijesti. Svaka regija ima svoje kulturno nasljeđe i doprinos u razvoju globalne civilizacije. Umjesto da tražimo apsolutnog pobjednika u ovoj raspravi, trebali bismo slaviti bogatstvo i raznolikost ljudskih iskustava koje su oblikovale svijet u kojem danas živimo. Ako vas zanima zašto Europa i Afrika nisu povezane mostom, obavezno pogledajte ovaj video.
Hvala vam na gledanju ovog videa, ako vam se svidio, obavezno stavite like, a za kraj, Simon says subscribe!